3, 2, 1 i krenuli smo. Prešli smo u drugi deo studija. Dobar dan, zvanično. Ja sam Ivon Jafali-Velović i evo o čemu danas mi pričamo. Da li je krov nad glavom osnovno pravo svakog čoveka? Ko može da bude izbačen na ulicu zbog dugovanja? Šta se dešava kada nam izvršitelj zakuca na vrata? Da li sve češće plaćamo za pomoć oko kućnih poslova? Ako ne redovno, onda bar povremeno. Jesu li spremačice danas trend ili zaista potreba? Prima balerina Ana Pavlović, nova umetnička direktorka baleta Narodnog pozorišta, otkriće nam planove i šta se sprema u okviru novog repertoara. Uvek mislimo da su priče o gubitku doma nekako daleko od nas i da nikada nećemo doći u tu situaciju. Ni 45-godišnji Tomislav Mačković iz sela Donji Tavnakut kod Subotice nije mogao da pretpostavi da će se njegov život pretvoriti zbog kredita u banci zaista u pakao. On sanja da će isplatiti svoj dug. U međuvremenu se rastao od supruge, a strahuje da će ostati bez krova nad glavom ako se njegova situacija uskoro ne reši. Sobičak u kom gori jedna sijalica, topli smederevac i Tomislav koji brašnjavim rukama priprema hleb. Jedini obrok koji će tog dana pojesti, a možda i sutra ili i preko sutra. Ja ponekada nemo šta jest. Evo, vidjeli ste, hleb pečem sam. Znači, ono, da li ću naići na nečiju osudu, da li neću, ne znam, ali znam da sam prav, ispravan, pred Bogom i pred ljudima. Tomislavove muke počele su 2009. godine kada je firma u kojoj je radio 18 godina otišla u stečaj, a on dobio otkaz bez otpremnine. Kredit od oko 80.000 dinara podigao je još dok je bio u radnom odnosu, a zbog nagomilanih kamata i dodatnih troškova izvršitelja i advokata suma koju vraća je desetostruko veća. Po ovoj evidenciji koju imam, do sada sam dao sigurno 10 puta više, što iznosi nekih oko 800.000 dinara do sada. Taj novac mi je bilo potreban za motor. Zašto za motor? Zato što sam ja sa tim motorom išao na posao i nisam imao novca da plaćam autobus, zato što smo u firmi umjesto novca za platu i za putni trošak dobijali bonove. I nakon otplate dela dugovanja za koji su mu novac donirali ljudi dobre volje, izvršitelji su više puta dolazili da procene njegovo skromno domaćinstvo. Očevinu koja, kaže, osim sentimentalne nema drugu vrednost, ali bar ima krov nad glavom, koliko još ne zna. Dolazilo je do tih trenutaka kada sam morao odlaziti kod lekara i jednostavno tražiti razgovor, tražiti nešto, znači za smirenje ili bilo šta, jer ni malo, znači, nije lako kada mi neko dođe u kuću koju je gradio moj otac, koju sam ja naslijedio, u koju sam ulagao. Kroz taj period 18 godina koliko sam radio, koji je bio zaposlen, i odjednom ti dođe neko i gledati, ulaziti u kuću kao da je njegova. Tomislav je nakon otkaza radio nekoliko poslova privremeno zbog narušenog zdravlja koja je posljedica učešća u 2 rata i više od decenije angažovanja u dobrovoljnom vatrogasnom društvu. Poslodavci ne žele da ga zaposle na plaćenijim poslovima, te i pored dobre volje on nema odakle da obezbedi novac za otplatu duga. Dođe mi svašta u glavu. Ne dođe mi da dignem ruku na sebe, to nikako, ali deca su moja deca, znači 2 dece imam, od 10 i od 8 godina, oni su glavna kočnica da ne postupim drugačije sa onima koji dolaze da mi procenjuju stvari, da mi vrše plenidbu ili nešto, znači u tom smislu. Kaže, ima utisak da niko nema obzira prema onima koji su se žrtvovali za ovu zemlju. Setim se crvenog ratnog poziva, gde je pisalo, osim mojih generalija, pisalo je velikim slovima "Otačbina te zove". Sada ja kažem "Otačbino, ja tebe zovem". Da jednom već, verujte mi, ovaj grč izađe iz mog tela jednostavno i da se mogu zaista istinski nasmejati. Tomislav je nekada u domaćinstvu imao 10-ak pataka kojima se prehranjivao, sada više nema ni to. Obratio se za pomoć državi i dok čeka bar neki ishod, sakuplja sekundarne sirovine kako bi preživeo i nada se da će ostati u svom domu, umjesto na hladnom betonu neke železničke stanice. Zašto je važno da nam pravo na dom bude zagarantovano? Da li zbog duga koji smo možda mogli na neki drugi način da vratimo, treba da ostanemo bez krova nad glavom? Zato što ne postoji dobre volje da se problem reši u interesu svih strana. Zato je podneta jedna inicijativa koja bi mogla da bude rešenje u ovakvim situacijama. U toj temi razgovaram danas sa Anom Krstić iz družene akcije Krov nad glavom, Samom Stepanović ispred inicijative A11 za ekonomske i socijalna prava i sa Nenadom Vladićem iz advokatske kancelarije u Čajev. A uključit će nam se i Jugoslav Nikolić, reditelj dokumentarca Beskućnik Dendi. Mi smo pozvali komoru izvršitelja kako bismo čuli i njihov stav, međutim niko od njih nije mogao danas da dođe na ovo gostovanje. Uključite se i vi što činite svakodnevno i pošaljite nam šta mislite, da li ste za to da se svako mora garantovati pravo na dom. Dobar dan, hvala vam što ste tu. Evo imali smo i ovu uvodnu priču i ovo je zaista nekako tema života vredna, mogli bismo to da zaključimo. Pa evo Ana, da krenemo od vas, vi ste deo građanske inicijative i akcije koja je često na terenu. I na osnovu tog iskustva pokrenuli ste ovu inicijativu za ocenu ustavnosti zakona o izvršenju i obezbeđenju. Šta je vaš cilj? I evo sad nekako možda malo rogobatno izvuči ovo, ali šta to znači u praksi i šta bi trebalo u budućnosti ovakva jedna inicijativa da nam donese? Da, združena akcija jeste samoorganizovani kolektiv koji se pre svega bori za pravo na dom, koje treba da bude pristupačno i svima dostupno. I s tim u vezi sredinom novembra prošle godine smo podneli ustavnu inicijativu sa namerom da zahtevamo od Ustavnog suda da se baš pozabavi pitanjem prava na dom, koji je inače zagarantovano Evropskom konvencijom, a koji je deo našeg pravnog poretka, tako da samim tim sama konvencija se neposredno primenjuje i pravo na dom bi trebalo da bude zagarantovano. Ono što se u praksi dešava jeste da mi vidimo suprotno ponašanje kada se radi o sprovođenju prinudnog iseljenja i da pravo na dom kao neki osnovni i ostavljeni, prosto poslednji element sigurnosti nam sve više i više klizi. Nenad, vi ste kao pravnik učestvovali u pisanju te inicijative i u kojim slučajevima zapravo može da se zadire u pravo na jedini dom i kojim aktom je to uređeno. Evo, sada smo čuli od Ane da mi imamo, naravno, Evropsku konvenciju i da kada bi se ponašali po njoj, onda bi to bilo mnogo blaže, a da je nekako iščitavamo, odnosno da sistem je iščitava na neki drugi način i vrlo brzo reaguje, nažalost, upravo izlaskom i oduzimanjem doma, što smo čuli iz priče s kojom smo uveli u temu. Pa pre svega ja bih morao da napomenem da sam Ustav garantuje, odnosno propisuje kada mi usaglasimo, odnosno kada potvrdimo neki međunarodni ugovor, to potpada pod naš pravni sistem. Kao što je ispomenula, u pitanju je Evropska konvencija za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda, koji garantuje pravo na dom. Mi u situaciji kada je u pitanju izvršenje na nepokretnosti, u skladu sa zakonom o izvršenju i obezbeđenju, imate situaciju da se sama nepokretnost nakon čitavog postupka prodaje i u tom slučaju krucijalno... Znate kao javne aukcije, je li tako? Može biti na taj način, a može biti i neposrednom pogodbom. Ono što je bitno da se napomene jeste da sam zakon o izvršenju i obezbeđenju propisuje mogućnost, odnosno javni izvršitelj po službenoj dužnosti ukoliko izvrši dužnik. Ja bih vas ovdje zaustavila zato što ćemo pričati dosta, nego samo prosto da se zaustavimo u ovoj temi, u kojim slučajevima sme da se zadire i da zapravo dođe do... Faktički, po Evropskoj konvenciji, o tome pričamo. Po Evropskoj konvenciji ne sme da se zadira, odnosno pravo na dom je zagarantovano pravo na dom. Ovdje je problem zato što imamo reč nepokretnost, a imamo reč dom. Naš zakon ne poznaje reč dom kao dom, ali je naravno da ste vi u svojoj nepokretnosti i da je to vaš dom. U tom smislu, ako je to vaša jedina nepokretnost, samim tim je i dom, ne sme da se zadire u pravo na dom. Da. Da li postoji kada govorimo o nekim kriminalnim sferama i bezbednosti, što smo imali priliku da vidimo da se zapravo sva nepokretnost i sva imovina upravo ljudima za koje je dokazano da su u takvim radnjama učestvovali, država oduzima zapravo sve. Ili i to... To je neka druga tema, ja bih rekao. Ovo je izvršni postupak kada je u pitanju i govorimo o novčanom potraživanju. Znači, kada vam neko duguje novac, imate izvršnu ispravu, na primjer presudu, vi pokrenete postupak, u trenutku idete na celokupnu imovinu dužnika, na kraju dođete i do toga da on možda i nema platu, nema penziju, nema motorno vozilo, ali ima nepokretnost, u tom slučaju se prodaje nepokretnost i oduzima mu se dom. Ema, obično misle da kada je neko ostao bez krova nad glavom, da je ostao zbog svoje greške ili loše procene. Da li je to baš tako? Naravno da nije. Mislim, na delu jeste ta individualizacija siromaštva, gde se zapravo to da je osoba siromašna svaljuje kao njena krivica, a ne kao sistemski problem. I ja bih voljela sad da se nadovežem na onom što su kolege rekle, tako što ću se osvrnuti na generalno problem stanovanja u našem društvu. On je od jednog društvenog pitanja zapravo redukovan na nešto što se sad smatra ličnom odgovornošću pojedinca. I onda to vaše osnovnu ljudsku potrebu, da imate krov nad glavom, zapravo svelo se na to, da li ćete moći sebi to da priuštite sada ili nekad za života, svelo se na to da li ćete se snaći. Bukvalno, da. Ana, delo je da zaista se svelo na to da li ćete se snaći u nekim kriznim situacijama, momentima kad prosto pomoć ne stiže ni od kuda, morate da rešite ili dug prema komunalnom preduzeću ili ostalim. Kako to sad izgleda na terenu, zaista? Pa da, na terenu isto izgleda tako da prvo, baš ovo što je Ema rekla, da se radi o individualizaciji siromaštva i da to nije problem jedne osobe koja se zadužila ili porodice, nego je problem sistemu u kome trenutno živimo. I da moramo o tome da razmišljamo kada govorimo o nesigurnosti krova nad glavom i kada govorimo o stambenoj krizi u kojoj se nalazimo. Tako da na samom terenu izgleda tako da mi vidimo da to može da se desi apsolutno svakome. A kako sama ta pretnja prosto u tim tiče na čoveka kada vi imate taj balast nekako nad glavom i nekog iščekivanja da li će zakucati izvršitelji na vrata? Jako loše. Ljudi su u jako lošem psihološkom stanju kada očekuju. Zamislite da se nalazite svake večeri i svakog jutra očekujete da vam neko guca na vrata, da ste u konstantnom strahu. Živite, kao što su objasnili neki od ljudi kojim smo branili, život pod opsadom. Tako da to jako loše utiče i na porodične odnose ljudi onda, pa dovodi i do mentalnih problema, mentalnog zdravlja, psiholoških nedostataka i to je ovako jedan sveobuhvatan problem koji se samo povećava time što su ljudi žive. Tenzija raste, pa logično u toj neizvesnosti. Nenade, šta se dešava zaista opet iz kancelarije vaše u sistemu i kako to izgleda negde sad u odnosu na pojedinca ili porodicu kada je u pitanju dug od 10 do 15 hiljada evra? Pa to je ono što sam napomenuo. Imate situaciju da se pokrene izvršni postupak protiv dužnika koji duguje 10.000 evra, eto uzet ću vaš primer, i prosto nema na koji način izvršni poverilac da namiri svoje potraživanje, osim, na primjer, nepokretnosti. U tom slučaju javni izvršitelj postupa i dolazi do toga da mu se prodaje nepokretnost. Ono što sam malo pre počeo, ali eto sad... Evo sad je prilika da nastavite, da. Nadovezao bih se na to da sam zakon o izvršenju i obezbeđenju ne predviđa situaciju, odnosno niti obavezu, da javni izvršitelj proverava da li je to jedina njegova nepokretnost. Znači, mi nemamo tu situaciju. Međutim, s druge strane, ja bih baš za tu temu naglasio da javni izvršitelji jesu diplomirani pravnici. To su ljudi koji su završili pravni fakultet, položili su pravosudni ispit, izvršiteljski ispit, kako već to kod njih ide. I nije sam zakon puko slovo, znate. On mora da se tumači i pritom napomenuo bih da je sam Ustav i potvrđeni međunarodni ugovori imaju jaču pravnu snagu od zakona o izvršenju i obezbeđenju. A u praksi da li se obraćaju uopšte? Stiče se utisak da ta Evropska konvencija je u drugom planu. Ne, uopšte se niko ne bavi konvencijom, niti se niko, ja bih tako i rekao, da se ne bave ni Ustavom, a pritom bih napomenuo da javni izvršitelji po službenoj dužnosti su dužni da se vode načelom srazmere. To znači da moraju da vode računa da sredstvo i predmet izvršenja budu što manje, da kažem, po štetu dužnika. Jasno, i tu je dolazilo do promene zakona, odnosno negde u jednom trenutku se to ishvatilo pa je nekako ublažen. Imali smo taj utisak, međutim, kada govorimo o praksi, šta znači u praksi zapravo na čelu s razmerom? Šta bi trebalo da se sprovodi? Na čelu s razmere znači da ne možete dugo od 10.000 da prosto, da za dugo 10.000 prodate nečiju jedinu nepokretnost. To je prosto po ustavu, po našim propisima. A to se dešava. I o tome ćemo pričati. Ema, ko može da ostane bez krova nad glavom? Neko mišljenje je da često se to dešava. Mislim, da li se uopšte razmišlja? Nekako i kada su stari, kada su invalidi. Prosto imali smo situacije koje su beležili naše kamere kada komši izađu pa protestuju i tako dalje. Upravo zbog ovakvih lica. Pa da, mislim... Problem beskućništva je mnogo širi od te osobe koja spava na klupi u parku, mada to svakako jeste ekstremni slučaj deprivacije i o tome je važno i da pričamo, nadam se da ćemo imati priliku i ovde. Ali kada pričamo o beskućništvu i stanovanju, država prosto to ne vidi kao problem koji treba da rešava. I ono što su podaci koje nam je sada, evo, tokom praznika u januarom donela nacionalna stambena strategija, to je njen nacrt, koja je opet problematična i o njoj možemo da pričamo. Podaci koje donosi jeste da na tržištu stanova trenutno 10% domaćinstva u Srbiji može sebi da obezbedi kupovinu i održavanje stana. Znači, to je 10% ljudi. I mi sad čujemo sve te članke. Da, stalna prodaja, da cene rastu, tržište. Da, kredita, kvadrata, ekonomski rast. Zapravo to znači da ljudi ne mogu doći do tih stanova. Ono što je druga opcija jeste da onda budu podstanari. Taj status je užasno nestabilan. Opet podaci iz iste te strategije, znači to su podaci koje nam država donosi, kaže da ako kombinujete troškove minimalne potrošačke korpe mesečno, znači na minimum svedete svoje troškove i na to dodate tržišnu zakupninu stana, 60% ljudi u Srbiji to sebi ne može da priušti. Dodatno, ako ne uzmete tržišnu cenu zakupnine, nego subvencionisanu od strane države koja je onda nekih 9.000, to 40% ljudi, to je domaćinstava, sebi ne može da priušti. Znači, ljudi prosto ne mogu sebi da priušti stanovanje u Srbiji. Da, ali ovdje nije samo pitanje krova nad glavom, Ana. Mi sad, ako dođemo do te situacije, mi kao da gubimo potpuno pravo na neki život, odnosno i ostajemo bez adrese, bez dokumenta, ne znam koliko, bez zdravstvene zaštite. Šta se tu još dešava? Sa opet tendencijom da se ozbiljno razbolimo i to ćemo često čuti od ljudi koja je zadesila ovakva situacija. Da, pa dešava se da ljudi ostaju bez krova nad glavom, odnosno baš tako, to predstavlja rizik sklizavanja u beskućništvo iz koga je teško ili čak nemoguće izaći. Tako da je ova situacija da to može svakome da se desi. Isto ta situacija da nije povezano... Celokupan taj proces privatizacije koji zahvata ovo područje 30 godina unazad jeste ušao i taj sektor stanovanja. I sve više i više se tu nalazi. Tako da nam pričaju da nema alternative tom tržištom načinu funkcionisanja. A možemo da vidimo i neke primjere kao što je Španija koja je došla do te situacije da je od 2008. do sada 2 miliona ljudi, skoro 2 miliona ljudi ostalo bez krova nad glavom, pa su morali da nađu rešenje za to. Pa da ne bismo došli do toga, moramo prije toga da razmišljamo zbog čega ljudi, baš ovo što je Ema rekla, zbog čega ljudi ostaju bez krova nad glavom i kako uopšte dolaze i ko uopšte može da dođe do krova nad glavom. Takve situacije. Jedna od organizacija koja pomaže ljudima koji se nađu na ulici je i Crveni krst. Naša Danica je u ovom trenutku otišla u centar za dnevni boravak beskućnika. Danice, hladno je, iako je mart mesec i nekako već očekujemo proleće, ali šta se događa nekako kada je hladno vreme, onda i povećan broj korisnika centra, šta im je tu omogućeno i uopšte kakva je atmosfera, prenesi nam. Moram odmah da kažem da atmosfera definitivno jeste tužna, iako ovde svaki dan dođe između 50 i 60 korisnika, najviše zbog toga što je sad, baš kako si Ivoni rekla, veoma hladno vreme. Ovde oni imaju 2 puta nedeljno mogućnost da se istuširaju i okupaju, a takođe 2 puta nedeljno mogu da dobiju i topli obrok, dok ostalim danima uglavnom postoje sledovanja kao što su ili tunjevina ili različite vrste konzervi. Ono što sam upravo koga sam pronašla ovde jeste jedan čovek, Saša Janković, koji ima 51 godinu i koliko ste, Saša, vi trenutno zavisite od ulice, trenutno zavisite od parkova, trenutno zavisite od ovakvih centara. Pa kako je došlo u životu do toga? Evo samo ukratko da vam kažem. Znači, prošle godine tamo, već u oktobru, novembru, ja sam imao i posao, iznajmljenu neku sobu i tako dalje. I kada sam otišao da izvadim ličnu kartu, naravno MUP je tražio od mene da donesem da sam vlasnik nekog stana ili da me neko prijavi. Adresu pribjegavao. Da, znači naravno u Srbiji niko kada iznajmite stan više ne želi da vas prijavljuje zbog izvršitelja koji sada ulaze od kuće, od ljudi gde ste iznajmili stan ukoliko imate neki dug od ranije, a i ne žele da plate porez. Onda me je MUP uputio na Centar za socijalni rad i oni su mi napravili taj problem. Kako? Tako, zbog njihove neažurnosti, zbog, da sad ne ulazimo dalje u priču, oni su napravili problem, tako da sam ja kad sam ostao bez novca 2. januara bukvalno bio na ulici. Ste na ulici već godinu... Ne, ovog januara, znači tek... Za prošlu godinu da ne računam kad su mi dali otkaz. I mora da sad zahvalim MUP-u Republike Srbije, znači ovdje Beloj kući na Paliluli, zato što oni su mi vratili moje ljudsko pravo, jer ja sam u momentu ostao bez jednog ljudskog prava, ostao sam bez lične karte, bez prava na zdravstvenu zaštitu, na pravo glasa, ništa nisam imao i na kraju mi je MUP ipak izdao na staru adresu ličnu kartu, ja sam sada vratio svoje dokumenta. Ono što je bitno u toj priči, znači vodi mi se na staru adresu ako tamo ne živim, ja evo u ovom trenutku od Palilule, znači od Centra za socijalni rad Palilula Oficijećeva 110, evo skoro 2 meseca čekam odgovor na moj zahtev da ja dobijem socijalno osiguranje, a tražim ga samo iz jednog razloga, zato što ja sam ženi socijalnom radniku rekao, ja ne mogu sa ulice na posao, a sa posla na ulicu. Meni treba to da skupim za 4-5 meseci da bi iznajmio nešto i ponovo počeo da radim. Bilo je, znate šta je njihov zahtev bio? Njihov zahtev je bio da bi oni meni izdali prebivalište na adresu za Centar za socijalni rad, čisto iživljavanje. Na -9 sam spavao, to nije bilo spavanje u parku. Naši gosti se svakako će se baviti ovom temom, ali ono što mene interesuje, ovo su sve stvari koje vi u ovom trenutku posedujete. Ne, ja imam još neke stvari. Znači, kad sam dobio ličnu kartu, uspeo sam da se snađem, ne mogu da vam kažem gde sam trenutno, zato što sam ušao u prostor u kome ja ne bi trebao zakonski da boravim, jer se tu nalaze instalacije od elektrike i tako dalje, ali ja ne mogu napolje. A u ovakvoj situaciji kako ste vi dali, imate prijatelje, gde su neki prijatelji porodica koji bi možda mogli nekako da vam pomogu? Da, spala knjiga na 3 slova. To je moj odgovor. Spala knjiga na 3 slova. Ja bez njih ne bi uspeo ništa. Ja sam dobio jednokratnu pomoć od 18.000, a znate, za pasoš sam dao 4.000, za međunarodnu vozačku dozvolu 3.500, 600 i nešto dinara za ne znam šta, i plus što sam koristio taj novac, jer imao sam povredu i kolena sportsku, imam znači neke šrafove u kolenu, ligamentoplastiku radio, noga mi je bila slomljena, zato sam prestao da vežbam karate. Počeo sam da vučem, jer počeo me boli kuk i prepona, vukao sam nogu, i ADRA organizacija, moram jako da im se zahvalim, fantastični su ljudi, dali su mi, vodili su me kod lekara u privatnu kliniku, dok nisam dobio zdravstvenu zaštitu, dali su mi štap da mogu sa štapom kad počnem bolim da me hoda, da hodam. Samo kratko, za kraj da vas pitam, koliko je teško održavati ličnu higijenu? Da vam kažem iskreno, ja sam prvi put ovde se okupao nakon 52 dana u ulici. Ali treba vam, vi ne smrdite ako ste normalan čovek, trebaju vam ove vlažne maramice, treba vam tako neke stvari. Znate, tu gde sam ja, tu ne postoji ni toalet, ni voda, ni ništa. Vi morate, sad ću da kažem ljudima, urinirate od flaše, da ne kažem koja, od vode, a kad hoćete noću da idete u toalet, koristite kese i onda bacate u smeće. Tako je. Znači, verujte mi. I ovo je čist bezobrazluk. Vi ste mi pitali koja je moja profesija. Sam profesionalni ronilac, radio sam u Jumlomtinić Pimu, u Mostogradnji. 1998. godine izvadio sam i podvezao jedan od 4 najvećeg gurača koji imaju oko, mislim, 500 tona. Znači, to sam izvadio, ali evo ovde, za mene kao ronioca, pošto su neki moji kvazi prijatelji i uzeli poslove, neki nisu, mi smo nadrljali i meni ostaje samo da odem iz Srbije. Zato sam izvadio pasoš. Nažalost, meni je uskraćeno pravo da tražim posao u Sloveniji jer je neko zabranio sajam zapošljavanja zira. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme i govorili za našu emisiju. Također, evo čuli smo, država nije ažurna, također prijatelji u ovakvim situacijama jednostavno nestanu, ali tu se nađe i Crveni krst i sa nama je Nevena Živić iz Crvenog krsta. Nevena, na koji još način pomažete ljudima koji ostaju bez krova nad glavom? Što se tiče ovog dnevnog centra, on je otvoren svakim radnim danom u periodu od 12 do 14, tako je. Oni ovdje imaju mogućnost, ko su vremenski uslovi, da se sklone. Mi što pored obroka koje dobijaju i topao napitak, mi im omogućujemo barem 2 puta mesečno da im podelimo nešto od polovne garderobe, jer oni prosto ne mogu da to nose sa sobom veće količine, već ono što nama građani doniraju, a da je za ove vremenske uslove mi to njima obezbedimo, prosto šta ko može i šta želi da uzme da sa sobom ponese, da može da se to presvuče. Kada nešto od više od hrane mi imamo da nam je obezbeđeno opet od donacija građana, mi to isto spustimo ovdje da bude nezavisno od obroka koji će dobiti, da mogu i tako nešto manje od pomoći da dobiju od nas. Hvala vam mnogo. Kao što smo čuli, više od 18.000 ljudi prema popisu iz 2011. godine jesu ljudi koji nemaju krov nad glavom i koji zavise zaista od neke pomoći dobrih ljudi, organizacija i eto kako u trenutku mogu da se snađu. Ivon. Hvala, Danice. Evo, mi razgovaramo, naravno, pod utiskom smo svega ovoga što smo čuli. Ja zasigurno, ovi ljudi se ipak svakodnevno susreću. Ema, hvala, Danice. Vi ste imali priliku, mislim, sa gospodinom i da razgovarate i da se sretnete i evo, to otvara ovo što sam malo čas pitala upravo kakva je ta procedura dolaženja do dokumenta i nekog normalnog, očigledno, ne postoji mogućnost. 10 ljudi prijave koji ostanu bez krova nad glavom. Jeste. Ljudi u situaciji beskućništva su nevidljivi za sistem uglavnom. Pomenulo smo ovu nacionalnu stambenu strategiju, samo kratko ću o tome, znači ona se donosi na period 10 godina. Znači tu država određuje prioritete u oblasti stanovanja do 2032. U njoj se beskućnici pominju da postoje i posle ne postoje nikakvi ciljevi ili mere koje adresiraju ovaj problem. Tako da prosto ti ljudi su nevidljivi za sistem. Oni su često i bukvalno nevidljivi, kao što je gospodin napomenuo. Bez adrese, bez da. Jeste, znači vi ako nemate adresu, vi nemate ličnu kartu. Ako nemate ličnu kartu, vi nemate zdravstvenu knjižicu, ne možete pristupiti sistemu socijalne zaštite. Šta to znači? Ne možete da imate obrok u narodnoj kuhinji, ne možete da dobijete finansijsku pomoć, ne možete da pristupite smeštaju u institucijama socijalne zaštite, kao što je primjer prihvatilište za odrasla i stara lica, ne možete da glasate, kao što je gospodin pomenuo, ne možete da se legalno zaposlite, znači vi ste potpuno nevidljivi. Zakon je to još 2011. regulisao, Zakon o prebivalištu u boravištu i rekao vi možete se prijaviti na Centar za socijalni rad u vašoj opštini. U praksi to evo preko 10 godina ne funkcioniše. Znači centri prosto odbijaju da prijave ljude na svojoj adresi i iako zakon uopšte nije propisana diskrecijna mogućnost odluke centra da li to želi ili ne želi, nego tako je, centar prijavljuje čoveka na svoju adresu, to se ne dešava i u praksi ono što organizacije civilnog društva susreću jeste da taj proces traje u prosjeku negde od 3 meseca do 12 meseci. Znači ljudi godinu dana čekaju da dobiju adresu. Da počnu da žive, mislim da budu prepoznati. Nenade, moram da vas pitam, i sad smo malo i privatno razgovarali, ja sam rekla da ja znam, ali ne znam koliko su upoznati gledaoci. Od trenutka kada se nekretnina oduzme, šta se dešava sa njom? Kakve su to licitacije? Ne, na početku se ne oduzima. Na početku se sam postupak je takav, upisuje se zabeležba, rešenje o izvršenju u katastru nepokretnosti, tako je. Nakon toga imate procenu te nepokretnosti i nakon toga prodaju. Ko procenjuje? To su ovlašćeni procenitelji. Međutim, ja bih i tu napomenuo... To su licencirani ljudi. Ko proverava te ljude? Pa, to sad ne znam da vam kažem. Jesu oni provereni, oni su ovlašćeni procenitelji. Prosto to su ljudi iz struke koji se bave tom strukom. Međutim, imate situaciju, pošto sam javni izvršitelj ne zna to da radi, ne zna da procenjuje. Nakon te procene donosi se takva procena javnom izvršitelju koji on tu procenu šta bi drugo radio nego usvojio. Prosto ne zna to. Nakon toga vi nemate nikako pravno sredstvo da pobijate tu... Žalbu, da, ne postoji opcija, znači da se žalite na procenu. Možete se žalite na procenu. Možete izjaviti neku vrstu primedbe. Ali to nije pravni lek, ja samo to govorim. Znači, donosi se zaključak javnog izvršitelja, vi na zaključak nemate pravo prigovora, već izvršni dužnik, ako ošte zna da ima pravo da izjavi tu vrstu primedbe, nakon toga... Sam zakon o izvršenju i obezbeđenju je dosta, to je veliki zakon, kompleksan je, ima preko 300 stranica, preko 500 članova, znate, to je, za neuku stranku je to veoma prosto kompleksno. Pa da, ne znaš kako da se snađeš, pogotovo u toj situaciji blokiran si. Napomenuo bih, znači, na tu primedbu šalje se opet onda procenitelju koji on odlučuje da li je to osnovano ili neosnovano. Jel postoji ta opcija ili se stiče pogrešan utisak, vi me sada ispravite, da nekako, kako se uopšte pravi ta procena u smislu kategorizacije jedne nekretnine, jer nam se nekako čini kada su one na licitaciji da su one značajno, da je umanjena cena. To je drugi deo, znači sad dolazim do toga. Kada prođe ta procena, kada se ustanovi ta vrednost, procenjena vrednost, onda se pristupa prodaji. E sada, tu dolazimo do trenutka, znači sam zakon je definisao, imate dve javne prodaje. Na prvoj javnoj prodaji cena te nepokretnosti je 70% od procenjene vrednosti. Ako ne bude uspešna prva prodaja, pristupa se drugoj javnoj prodaji, a na drugoj javnoj prodaji se prodaje za iznos od 50% od procenjene vrednosti. Tako da vi na kraju... Kakav mi onda sad tu prostor dobijamo za manipulaciju, malverzaciju, da li se to, naravno, postoji već kategorija profesionalnih nakupaca, znači ljudi koji su na stand-by-u, koji čekaju i koji dobijaju informaciju. Jel grešim? Mislim... Ja se ne bih upuštao u taj segment priče, već mi je ovdje bitnije... Ali bi Ana, zato. Vidim da je podigla dva prst. Hrabrija je. Ana, da čujemo. Ovo baš stvara tu situaciju profesionalnih nakupaca. Imali smo jednu situaciju pre nekoliko meseci, porodica Krekić u pitanju. Oni su podigli kredit kod banke. U jednom periodu nisu vraćali, nisu mogli da vrate kredit. Onda su zamolili banku, imali su posao je dobro krenuo i pitali su banku da im dozvole reprogram. Banka nije dozvolila, prodala je stan, nakupac je kupio stan po ceni od 50%, odnosno po toj procenjenoj vrednosti. I oni su čak i sa nakupcem pokušali da se dogovore. On to nije hteo, nego je u međuvremenu taj stan prodao po punoj tržišnoj ceni. Tako da su oni ostali bez krova nad glavom. Svi njihovi pokušaj da se dogovore sa drugom stranom nisu urodili plodom i dan danas ne znaju koja je konačna cena po kojoj je stan prodat. Da. Zašto ne postoji prostor za dogovor? To hoću da vas pitam i ko bi zapravo tu trebalo da posreduje? Mislim, nekako je valjda u interesu. Da, slušam vas. Pa, moje mišljenje je da tu je od krucijalne važnosti javni izvršitelj. Izvršni dužnik, sam postupak izvršenja je fokus je na izvršnom poveriocu, u smislu da se namiri njegovo potraživanje. Dobro. I to je ono što sam govorio i ranije. Znači, samo načelo srazmere, gde je javni izvršitelj dužan, znači, on je po službenoj dužnosti dužan da se vodi tim načelom prilikom odlučivanja konkretno na koji način će se namiriti izvršni poverilac. Vi imate situacije, znači, da jedino što ostaje izvršnom dužniku jeste da uputi neku vrstu molbe. Tu molbu izvršni poverilac po zakonu, on ne mora ni da odgovori na molbu. Prosto ne mora. Razumete? Ima situacije da on ne mora niti da odgovori, niti da odluči i prosto može samo da je odbije. I to je to. I tu je završena svaka mogućnost dogovora. A kada govorimo o molbi, mislio sam na to, ako se prodaje nepokretnost, na primjer, izvršni dužnik kaže nemojte mi prodavati, plaćat ću mesečno, na primjer, 100 evra. Ali znate šta je tu problem? Ne znam. On kaže ne želim zato što ću ja da se namirim za 20 godina, a njemu to nije u interesu. A javni izvršitelj postupa faktički po nalogu izvršnog poverioca. Da, jasno. Imamo sada jedno uključenje. Sa nama je Jugoslav Nikolić, inače reditelj dokumentarca Beskućnik Dendi. Jugoslave, zdravo i hvala ti što si ovog popodneva u emisiji Mi Danas. I ja sam na ti, zato što nekako godine poznanstva i druženja mi daju pravo na to. Bio si inspirisan zapravo našim zajedničkim prijateljem, umetnikom, koji zapravo sad u ovom trenutku živi na ulici i prosto mi reci šta ti je bilo najupečatljivije, zato što mi tog čoveka znamo nekako, izlazili smo zajedno, družili se i odjedanput dolazi do te takve promene. Ali u tom procesu šta je tebi bilo najupečatljivije? Pa, uopšte je njegova situacija, nema šta drugo da bude upečatljivo tu, čovjek je na ulici i to je najjači utisak. Kako se to dogodilo? Kako sam snimio ili kako... Ne, kako se to dogodilo konkretno njemu, kako je on završio na ulici? On je, kada mu je otac umro, on i majka su prodali prvo jedan stan, pa su kupili manji stan, onda su trošili taj novac od prodaje, kasnije mu je majka umrla, on je ušao u neke dugove, prodao je taj stan u kome je živeo i jednostavno završio uvek. Da, što i sam kažeš, to ti je najupečatljivije, sam njegov život, ali sa druge strane, da li ti je upečatljivo i to koliko je to neprepoznata grupa? Ja ne znam, osim možda prijatelja, da li je on imao neku pomoć države, grada, opštine? Pa, pre svega, ovo je pitanje za državu. Država uopšte ne funkcioniše, ne samo za ove neke ljude koji su nevidljivi za nju. Država ne funkcioniše za mnoge stvari za nas koji smo vidljivi, koji funkcionišemo i koji imamo stanove i koji možemo jednog dana isto da završimo kao Nikola. Da, upravo si to dobro rekao, svakom od nas ovo može da se dogodi. Ne znam da li smo toga svesni. Pa normalno da smo svesni, zato ne znam da li u aprilu treba da izađemo na izbori da menjamo vlast ili vlast treba nešto da uradi da promeni ove zakone i nešto da se uradi po tom pitanju da bi živeli jedan normalan život i da ne bi strepeli od toga da završimo na ulici. Sa umetničke strane, prosto, ne znam sad su umetnički, uslovno rečeno, s obzirom da ste bliski bili, ali to kako život može da se okrene u trenutku, to je također govori, mislim o tome se govori u tvom filmu. Pa, znate šta, Nikola je jedan ponosan čovjek pre svega i on zbog svog ponosa pre svega tako živi. Jer on je nekad i sada se vidi i tragovi njegove pre svega fizičke lepote, a i to kako je obučen. Još uvek on izgleda baš to, kao dendi. Tako da, to je neka priča o Nikoli. I Nikoli teško da može da se pomogne ovako, mislim, financijski. Tem normalno da nađe krov nad glavom. On ima veći problem, a taj problem se ne rešava za jedan dan. Znači, on mora da poseti neku ustanovu gde bi se bavili sa njim, jer on bi trebao da krene nešto da radi, a on to... očigledno nema želje, nema volje ni za životom, ni za radom. Jugoslave, puno ti hvala što si ovog popodneva bio sa nama, približio nam ovu priču, podsjetio nas zapravo na ovu priču koju smo bili u prilici svi da pogledamo ili da je prepoznamo. Evo, ne znam da li ste bili u prilici da pogledate film Dendi, ali to jeste priča koja je važna i iz ovoga što je Jugoslav izložio vidimo da je Nikoli potrebna psihološka pomoć. Jeste, znači ljudima koji završe u situaciji beskućništva, oni su toliko puta iznevereni od strane različitih institucija, sistema, nekih njihovih ličnih grupa podrške, porodice, prijatelja, kolega, da prosto kada završite na ulici, užasno puno tih mreža podrške je potrebno da biste uspeli da se vratite u neku situaciju gde imate krov nad glavom i dalje onda možete da rešavate neka druga svoja pitanja. Tako da je to baš, a strašno malo ljudi se zapravo bavi time, to je jedan mali deo civilnog sektora, otprilike nekih inicijativa ljudi, samorganizovanih kolektiva koji zapravo se pokušavaju da se bave ovim ljudima. Ana, Nenade, kako vi vidite ovu situaciju u tom nekom smislu zajedništva, pa kroz profesionalno, pa kroz svoje na terenu, da li ovde stvari mogu nekom dinamikom da se promene na bolje? Da, mi smatramo da mogu. i da je baš neophodno da postoji samoorganizovanje, pa eto samim tim što postoji združene akcije, što postoje građani i građanke koje se pojavljuju na licu mesta i ne samo tu kada se dešava iseljenje, nego znatno pre toga smo u kontaktu sa ljudima kojima preti prirodno iseljenje. Videli smo da ovaj problem je sad u žiži javnosti i da o njemu pričamo. Da pokušamo da nađemo način, da pričamo o problemu stanovanja, da pričamo o tome kako se država ophodi prema ljudima i da pričamo o tome da je prosto država u prethodnih nekoliko decenija, umjesto da se stara i da ispunjava svoju osnovnu socijalnu ulogu, ona se povukla i onda to prepustila tržištu i prepustila finansiji. Ali nekako čini mi se kad se vratimo malo više unazad da ipak postojali su i postoje i dalje ti socijalni stanovi. Šta se dogodilo sa njima? Je li neko upućen u tu priču? Da, jedna od socijalnih stanovi su jedna od retkih mera stambene politike koje država koliko toliko sprovodi. Ono što je njihov primarni problem je prosto nema ih dovoljno, a drugo, uglavnom ti koji postoje su prosto nepriuštivi ljudima. I sad, ono što je ideja socijalnog stanovanja jeste da pomogne ljudima da izađu iz siromaštva. Ono što se u praksi dešava je da se da ti socijalni stanovi bukvalno ljude teraju u dužničko ropstvo. I tu onda imamo izvršitelje i kamete i slično. Znači, često je prisutan taj narativ kao je to dobili su stan pa se sad još nešto žale. Ali vi zaista u praksi ako imate, ne znam, ako ste samohrana majka ili osoba sa invaliditetom koja ima primanja od 20-22.000 mesečno i onda uđete u socijalni stan gde su vam računi toliko neodrživi da, na primjer, kao imamo primjer Kamendina u Zemunu, gde ljudi dobijaju račune za infostan od po 18.000. Vi ne možete da platite taj račun sa svojih 22.000 primanja i da pritom jedete, kupite sebi lekove, obezbedite sebi transport po gradu, znači najosnovnije. Znači, vi samim tim ne možete da platite taj stan, vi ulazite u dugove, kreću kamate, kreću izvršitelji i evo, na primjeru Kamendina, sada bukvalno grad tuži ljude i tera iz stanova koje im je dao, tako što im je dao na zakup, tako što im je obećao da će to pomoći da izađu iz siromaštva. Ono što hoću da vas pitam, upravo otvorili smo samo delić te teme, a to je ta pravna pismenost ili nepismenost ili prosto nekad nismo upućeni u sve te detalje. Sami ste rekli da ovaj zakon vrlo opširan. Ko su ti ljudi koji mogu da nam pomognu na tom putu da se nekako izborimo pravnim putem, da dođemo do nekih naših prava? Pa mislim, znate kako, jedino po mom mišljenju je advokat. Mislim, vi svakako imate javnog izvršitelja koji je uvek tu da vam na neki način pomogne, objasni i ostalo, ali ni on nije dužan da kažem da vas poučava o svim mogućim načinima kako vi da se izborite za to. Prosto ni neće on vama reći imate mogućnost da pišete zahtev za otklanjanje nepravilnosti koji se upućuje direktno javnom izvršitelju. Stiče se utisak da se strašno brzo stvari izdešavaju, da vi od prilike i od šoka i od svega nemate ni vremena da odreagujete, a kamoli da, mislim, to su ljudi koji možda ne mogu sebi ni da priušte advokate, nije ni to mali izdatak. I to je tačno, a i prosto je donošenjem zakona već prvi put 2011. Stalno se pričalo kako će on da bude efikasan, pa čak i kako će da omogući baš radnicima i radnicima da naplate svoje potraživanja, što u praksi nije bilo tako. Nego se u praksi po tom kapom efikasnosti, zakon sam uopšte nije pravičan, a sa druge strane govorimo o tome da je taj sam postupak sprovođenja izvršenja privatizovan. Pa pre je bio u nadležnosti sudstva, sad je u nadležnosti javnih izvršitelja, odnosno privatnih preduzetnika koji rade za profit. To je nešto o čemu stalno pričamo. I onda na taj način, da, ljudi nemaju sredstva, a sami parnični postupci traju jako dugo. I sami izlazak, mislim, i advokati. Dok izvršenje se za čas provede. Da. Tako da vidimo različite. Nije zaista na vaš račun. Ponekad može i humanitarno da se radi. Mislim, da li bi inicijativa ova koja je pokrenuta zapravo nas dovela do tog stanja da možemo da sednemo za sto i da pregovaramo i da napravimo neku vrstu dogovora? Pa to je negde naš cilj. Znači, ovom inicijativom da se donese, da Ustavni sud donese rešenje o pokretanju postupka preispitivanja toga i ja mislim kada bi se to samo desilo da smo mi napravili veliki korak i da smo delom uspeli. Kako će se to odvijati, to ćemo vidjeti, ali svakako mislim da je to od izuzetne važnosti. Kako se vama, Ema, čini ovo? Da li postoji mogućnost da se pokrene ova priča nekako koja je začaurena i koja kao da služi jednoj interesnoj grupi? Ne znam. Pa sad pitanje od $1.000.000. Prosto ne bih znala ono što što znam da je situacija, jeste ovo što je Ana par puta provukla, jeste da zapravo pitanje stanovanja isključivo se gleda kroz prizmu maksimizacije profita. Znači, stambeni sektor, javni izvršitelji, to je sve nešto što gledamo gde ćemo da uvećamo kapital, a ne zapravo nešto što je osnovna ljudska potreba. I onda iz toga zapravo proizilazi ova situacija o kojoj mi sad pričamo. E, pa mi smo imali pogled Evrope na ovu čitavu situaciju kod nas i kakvi su EMA zaključci? Šta je Evropa? Kako vidi ovo sve? Da, Ujedinjene nacije. Aha, Ujedinjene nacije, pardon. Da, imali smo, znači, Srbija je potpisnica pakta o ekonomskim, socijalnim i kulturnim pravima, koji, paktu Ujedinjenih nacija, i u okviru tog mehanizma Srbija na određeni broj godina izveštava ka Komitetu Ujedinjenih nacija za ekonomsko, socijalne i kulturna prava kakvo je stanje ekonomskih, socijalnih i kulturnih prava u Srbiji. To su, znači, da oslikam, to je pravo na stanovanje, dostojanstven rad, zdravstvo, pristup socijalnoj zaštiti i sl. Ono što su preporuke komiteta na osnovu izveštaja koje je država podnela i na osnovu izveštaja koje su podnele organizacije civilnog društva, a tiče se stanovanja, jeste da država mora da učini socijalno stanovanje o kojima smo pričali, da mora da ga prosto učini fond obimnijim i pristupačnijim i da mora da ukine porez koji je 2014. godine u okviru mera štednje država donela, tako što je odlučila da štedi, tako što će porez za imovinu plaćati ljudi koji su u zakupu socijalnih stanova, znači ljudi koji već nemaju para, čak to nije njihova imovina, oni su tu u zakupu, država rekla vi sad to morate da plaćate porez. Tako da je to jedna od preporuka koje je komitet doneo. Također je doneo preporuku tome da podstandardna naselja kojih u Srbiji ima preko 700 bez struje, vode i kanalizacije mora da reši pitanje. Mora da reši pitanje prinudnih iseljenja, pri čemu osoba završava u situaciji beskućništva. Samo kratko, ono što mislim da je veoma bitno jeste da je u okviru tih razgovora države i komiteta koji su dešavale evo pre 2 nedelje, država rekla komitetu da će ratifikovati u narednom periodu opcioni protokol pri ovom paktu kome sam pričala, što bi za građane Srbije podrazumevalo da sada imaju novi Strazbur samo za ekonomska i socijalna prava. Znači, kada izlistate sve pravne instance za povredu svog, znači dođete do Ustavnog suda i povređeno vam je pravo, na primjer, na stanovanje, vi sad možete da idete ka Komitetu Ujedinjenih nacija za ekonomska, socijalna i kulturna prava i da tražite, da utužite svoja povređena prava. Mislim da je to dobro, nadamo se da će se to desiti i zaista bi to pozdravljamo. Da. Kojom vi dinamiku, Ana, vidite da će se ovo dešavati? Mislim, i taj kao opet i za ljude koji su eventualno sad u ovom problemu, da li vama mogu da se obrate kao organizaciji? Kada se radi o tome da im pretnji prinudno iseljenje, da. Kada se radi o tome da je pitanje pronalaženja alternativnog smeštaja, ne. Tome služe službe države koje jesu posustale, ali one moraju da rade svoj posao. U kojoj dinamici očekujete odgovor na vašu inicijativu? Mi se nadamo što pre i evo pozivamo sad Ustavni sud da reaguje što pre. Nadamo se mi u ime zaista svih ljudi koji se, mislim, nalaze sad u ovoj prevelikoj muci, zaista. Da vidimo kako su glasali naši gledaoci. Čak 87% vas smatra da je važno garantovati taj jedini dom, a 13% ipak smatra da je možda to naša lična stvar. Evo, molim vas za kratak komentar. Mislim... Ja mislim da to nije lična stvar, mislim da je to obaveza države, zato što mi smo država, napravili smo je zato da bi nama služila, tako da ta mantra da prosto država nema para da se time bavi, to nije istina. Evo sad imamo podatak Fiskalnog saveta da će za nacionalni stadion biti dato 250 miliona evra, znači to su prioriteti države. Ja bih se samo oglasio time da ako već ratifikujemo nešto i prihvatamo naš pravni poredak, da to treba ipak da se poštuje, jer je Ustav svakako nešto što je najviši pravni akt. Ja sam jako oduševljena ovom brojkom od 87%, tako da smatram da ako slušalci vaši imaju tu svest da se radi o tome da je zapravo to opšte pravo, treba i ostali da nas slušaju. Hvala vam veliko što ste bili ovog popodneva tu i da se vidimo češće i da govorimo o ovoj temi. Mediji su također važni. Hvala vama. Također. Razgovaramo sa prijateljima. Većina njih u Beogradu će reći ne mogu da nađem pravu osobu koja će mi povremeno sređivati kuću. A da je neko od poverenja i vredan. I ne samo da se o tome priča, nego to potvrđuju i podaci. Spremačice su među najtraženijim oglasima kojima se nudi posao. Uvodna priča, a onda nam stižu 2 divne dame. Oprati veš, usisati, prebrisati prašinu, oribati kupatilo i kuhinju, skuvati ručak. I sve to uklopiti sa smenom od 8 radnih sati. Treba ostaviti vremena za treninge i posvetiti deo dana deci. Kako? Zato se sve češće dajemo u potragu za spremačicama. Da pomoć u kući s vremena na vreme nije više samo privilegija bogatih, pokazuje podatak da su spremačice u Srbiji deficitarno zanimanje. Potražnja je ogromna. Iako se cene kreću između 500 i 600 dinara po satu, radne snage nema dovoljno. Na tržištu se mogu pronaći specijalizovane firme koje usluge održavanja nude kako pojedincima, tako i zgradama, firmama, poslovnim objektima. I tamo, za slobodan termin, mora da se sačeka. Posao nije lak, ali prema nekim istraživanjima uglavnom ga obavljaju žene starije od 45 godina, iako može da se zaradi i mnogo više od prosečne mesečne plate. Da li nema dovoljno spremačica ili su naše potrebe mnogo veće od ponude? O tome razgovaram sa Pavom Novakov-Čabrilovski iz Agencije za čišćenje i Oliverom Jelenković, spremačicom i kontrolorom u jednoj agenciji za čišćenje. A uključit će nam se i Miloš Turinski iz Infostuda koji ima podatke o tim oglasima koje smo upravo pominjali. Uključite se i vi i pozovite nas ovoga puta telefonom da li angažujete spremačice oko kućnih poslova i kakva su iskustva. Evo ono što, prvo što, naravno, dobar dan i dobrodošli, hvala vam što ste tu. I evo, ko vas zapravo angažuje za sređivanje stanova, kuća, kancelarija, poslovnih objekata? Dobar dan. Dobar dan. Angažuju, znači, i privatna lica i poslovni prostor sređujem. Znači, svi koji se jave, znači, ja sam im dostupna. Dostupni, da. Svako ima svoj termin, znači, od 6 ujutru do uveče, kako kome odgovara. Kako to u vašem slučaju izgleda? Dobar dan i sa moje strane. Pozdrav vama, Ivon. Hvala. I vašim gledalcima također. Pa ja bih vam ovako rekla, naši klijenti su različiti. Održavamo ordinacije, advokatske kancelarije, poslovne objekte, kafiće, sale za proslave, stambene prostore. Sve zavisi, radimo tom nekom dinamikom na dnevnom nivou, nedeljnom, eventualno mesečnom, tako i planiramo svoje radne aktivnosti. Sve zavisi od potreba klijenata. A potrebe velike, očigledno. Evo sad da čujemo, uvijek postoji taj problem oko zakazivanja termina. I koliko ranije mora da se zakaže termina? Kod mene je nedelju dana ranije. Nedelju dana ranije. Kod vas kakva je situacija? Znate šta, mi dugo godine radimo, već 15 godina smo na tržištu, Pava Plus je 15 godina na tržištu, imamo svoje stalne klijente, međutim, svi oni koji su zainteresovani za usluge čišćenja imaju mogućnosti da dobiju svoj termin, naravno, svima izlazimo u susret i to je u prosjeku negde od 7 do 10 dana, samo strpljenje. Ranije. Prosto moramo da se javimo i da se uglavimo u terminu, što bi rekli. Da, žargonski. Čisto ljudi zovu i pitaju da li to može za danas. Žao nam je. Da, to je teško, zaista. Ali se trudimo da svakome izađemo u susret i da ako imaju vremena da nas sačekaju, onda mi dolazimo. Onda su vaše ekipe tu ili pojedinačno ili ekipe šta je potrebno od količine posla. Ono što hoću da vas pitam, vi imate iskustvo ovog posla i u Beču. I sad kad bismo napravili neku vrstu poređenja kako je tamo, a kako ovde i da li mi sanjamo da je tamo mnogo bolje? Ne, baš je sada u Beogradu nešto slično kao u Beču i zato kada me pitaju da li bi se vratila, ja kažem nema potrebe, zato što je sada ovde, znači ista situacija kao i tamo. A šta vas je onda odvelo u Beč? Samo su malo cene razlikuju, ali je zato tamo standard mnogo veći. Cene stanova su, na primjer, mnogo veće nego ovde. Tako da, na primjer, ako je ovde neki stan 150, tamo je 500 i mnogo više mora da se tamo radi da bi se ove te potrebe ispunile. Ispunile, jasno. Da, kada govorimo konkretno o sređivanju doma, to je bitan segment i tu je sada pomama i tu je ova priča jel možeš nekog da mi preporučiš, ali da je od poverenja i prosto kad se to dogodi, onda ta saradnja traje godinama. Šta se tu promenilo u nekoj vrsti poređenja, ajdemo 80-te, pa na primjer sada, kada govorimo o tim ženama koje održavaju naše domaćinstvo? Sada je mnogo veća potražnja nego ranije. mnogo veće potražnje i mislim da su sada malo i cene skočile, tako da se nama i više isplati da radimo ovaj posao nego ranije. Onda, po meni, znači, meni je mnogo bolje kada to radim po preporuci, nego kada preko oglasa nađem nekog koga ne znam i ovo mi je znači nekako sigurnija varijanta i bolje mi i duže traje. I duže traje, da. Kako je u vašem slučaju i neko poređenje, a sad stiče se utisak bez obzira i na povećanje cene rada, to znamo, da je tako u odnosu na taj sat, jel? Da postoji konstantna potreba velikog broja Beograđana. E sad to više nije, nekad je to bio luksuz, a sada očigledno potreba u ovoj dinamici vremena. Upravo tako, čišćenje stanova i traženje pomoći te vrste više nije luksuz. Sve veći broj žena, u stvari ovaj ubrzan tempo života nameće nam obaveze na poslu, nameće nam potrebu da nekoga angažujemo. Znači, kao što sam i rekla, nije to više luksuz. Došlo je tu do različitih promjena i u rodnim ulogama i u svemu, tako da smatram da čišćenje, angažovanje trećeg lica uopšte nije luksuz, nego je preka potreba. E, kada govorimo o toj prekoj potrebi, ko je najviše zastupljeni? Jesu to porodice, jesu to ljudi koji žive sami, često se to dešava, i da li su to starija lica ili kako to sad izgleda na tržištu? Kod mene ima, znači, i penzionera, znači ljudi koji ne mogu sami da održavaju, ima ljudi sa porodicom i to sa 3 dece. Onda imam dosta i stranaca, to sam isto htjela da kažem, koji ne znaju ni naš jezik, pa mi je to dobro došla, znači, ta preporuka, ali ja sa njima, znači, razgovaram na engleskom, to mi je isto znači, mislim, to znanje engleskog jezika, da, i dopisivanje, znači, porukama, kada, u koji termin i tako. To su, znači, imam Poljake konkretno, znači, na Senjaku, koji imaju svoj apartman 180 kvadrata i to treba stvarno da se održava. Da, koliko puta radite to? Jednom nedeljno? Jednom nedeljno. Imam porodice koje traže i 2 puta nedeljno, a kad ste me pitali za termin, oni to zakažu mnogo ranije. Naprimjer, oni kažu nama odgovara utorak i petak. I to bude standardno, da, utorak i subota, i to bude standardno. To bude standardno, ove druge ubacujemo po potrebi. Svako ima svoj dan kada im najviše odgovara, znači neko hoće ponedjeljak, neko, znači svakog imam, tako da ne moram da razmišljam, oni mi kažu kada im odgovara, ja ih ubacim. Da, i treba napraviti taj plan i to nekad nije, mislim, lako uklopiti, ali postoje porodice sa kojima vi konkretno sarađujete godinama? Da, postoje. Tako je, tako je. Pa naše klijentele, da kažem, naši klijenti su mešovite starosne dobi. Ima onih mlađih do onih starijih, naravno. Uglavnom radimo po preporuci. Do čega je važna ta preporuka? Mislim, to neko vrsta poverenja kod koga ipak odlazite. Je li to važno? Veoma važno, ljudi... I treba opravdati to poverenje. Slažem se sa vama, koleginice, da treba to opravdati. Puno poverenje. Mi jednostavno postajemo kao članovi tih porodica, znate, to su dugogodišnje iskustva, ta naša poslovna saradnja preraste u neko privatno druženje, obilazimo se na svečanostima, proslavama, zaista činimo jednu veliku porodicu i smatram da je sistem preporuke, to je reference koje nam dodeljuju su... Da, ali imate nekada tomu varijantu, ono kao odete jedan put, bez obzira što je po preporuci, pa prosto vam se senzibilitet osobe ne dopadne, kako da vam kažem, i kao što ja ne bih ovdje više. Mislim, u tom dugogodišnjem iskustvu ta energija je zaista isto važna. I se desilo to? Desi se, na primjer, da i njima, na primjer, mi ne odgovaramo ili oni nama, ili neko traži samo jednom, da mu se, na primjer, generalno očisti kući i više nemaju potrebe. Ili da se, znači, ono... Jel pristajete na te varijante ili ne? Da, što da ne. Imam, znači, ljude koji su mi redovni, a druge, znači, ubacujem po potrebi. Po potrebi. Recite mi oko tog iskustva, nekako i vaša bezbednost se tu dovodi u pitanje, možemo slobodno da kažemo, ako ulazite u nečiji dom. Ko vas tamo očekuje? Pa jeste. Zato je važan ovaj sistem preporuke. Mi nemamo nikakav oglas, ne radimo po oglasu, ima nas 11 zaposlenih. 11. Znate, to je već jedna ozbiljna firma, radimo u jednoj divnoj firmi u kojoj rukovodim, ali sjajan kolektiv, sjajne žene, tu se pokazala ženska solidarnost, zaista mi je čast što radim sa njima. Da, vi ste na čelu vaše firme i pretpostavljam da onda morala da postoji, da biste primili tih 11 žena, da postoje određena standardizacija. Šta je sve važno vama bilo da prepoznate u njima i da znate da se nećete obrukati kada ih pošaljete na teren, odnosno da će klijenti biti zadovoljni? Znate, Ivon, svako od njih prođe prvo taj neki neformalni razgovor, pre svega. Tu nisu važne kvalifikacije, ali je sve ostalo važno. I zaista, radići ovaj posao, postala sam senzibilisana na sve ljude oko sebe, pogotovo na te žene. Najčešće dođu žene iz tih socijalnih sredina, ali trude se. Su mlađe ili starije? Mi smo imali podatak da nekako preko 45. uglavnom je najveći broj žena. Čini mi se u mom kraju nekako da vidim da i mlade žene su krenule da se bave ovim poslom. Pa kod mene konkretno žene koje su angažovane radno su od 20 do 60 godina starostnog doba. Međutim, ove mlađe su brže uče, ove starije, rekla bih, su odgovornije. Tako da, eto. Ali znate šta, ja spadam u tu generaciju 45 plus, pa mi smo žene u najboljim godinama. To je tačno, to se vidi. Ali ono što hoću da vas pitam, šta zapravo klijent očekuje od vas? I kad ono kažu, zadovoljan sam, a kad kažu, nisam baš najzadovoljniji? Znate kako kažu, da se radi kao kod svoje kuće. Njima je to najbitnije, znači da radimo kao što bi oni odradili. Eto, to im je najbitnije, znači da budu zadovoljni. I meni je najveći uspeh u tome što mi ljudi ponovo zovu, znači da su zadovoljni i što im se sviđa, znači način na koji radim. To mi je najbitnije. Da. Način na koji radite tu ima isto nekih specifičnosti i prosto kako se to uči. Je li to nešto što se ipak ponelo iz doma vaše kada ste vi bile devojke pa od mama, baka? Meni konkretno je najviše pomoglo ovo u inostranstvu. Inostranstvo, aha. Zato što se tamo sasvim drugačije radi nego ovde i tamo su mnogo zahtevniji. Tako da sam tamo baš naučila te finese i to što se najviše traži. Najviše po hotelima, apartmanima, znači tu se baš traži da bude sve ono po PS-u. Da. Tako da sam, kažem, najviše sam tamo stekli iskustvo. Tamo ste stekli, da, Beč, pa nekako da... A, jel, ovo, rekli smo to sad kategorizacija, jel vas angažuju mladi ljudi koji prosto, ono, ne mogu stvarno, niti znam, niti... To su porodice sa malom decom, uglavnom. A samci? Mislim, ljudi koji žive sami. Da, i oni koji žive sami, oni rade. Znači, radi se od ujutru do uveče, ljudi nemaju vremena da sređuju svoje domove, tako da mislim da je najviše to vreme u pitanju. Da, ali bilo bi lepo da ih dok smo mladi nekako učimo to. I da li mladi pre hvataju četku u ruke ili mobilni telefon da bi zatražili pomoć spremačice? To upravo proverava naša Danica. Danica, je stižu li mladi da pospreme svoje prostore u kojima žive? Ivon, pre svega moram da ti kažem da je iza mene Aleksandra Čučković koja se veoma brine svakoga dana o svojoj cvećari, o cveću, ali i svakog dana čisti i sređuje ovaj prostor jer od cveća mnogo pada i lišće i svega i mnogo ljudi ulazi. Ali ono što je sigurno jeste da Aleksandra ne može da stigne toliko često da sredi prostor u kome živi, zato iz tog razloga angažuje ženu koja u tome pomaže. Aleksandra, Andra, ti živiš sa dečkom. Kako ste doneli odluku da ćete jednom nedeljno imati ženu koja čisti? Pa tako što ja smatram da je moje vreme vrednije od novca i da ja u to vreme mogu da radim neke druge stvari, a da delegiram čišćenje jer ne volim pretjerano to da radim, a imam recimo i drugarice koje uživaju u čišćenju, pa onda to ne delegiraju, ali meni je to neophodno. Da li je to za tebe luksuz? Ne, čista potreba, jer prosto, kažem, i vremenska i finansijska sloboda nekako. Međutim, ovde svakodnevno čistiš. Kako si napravila razliku između toga? Pa, cvećara je drugačije. Oko cveća mora da se brine, latice da se skidaju. To mi je uživanje. To je već druga stvar. A kućni poslovi su neko moranje i onda mi to nije uživanje. Kakva je situacija sa tvojim društvom, sa tvojim prijateljima? Da li i oni svi angažuju uglavnom čistačice? Da li se to podrazumeva nekako jer radimo svi non stop i ne stižemo u stvari da se bavimo kućnim poslovima? Pa u principu je podeljena u mom društvu, nemaju svi. Kažem, neko voli da čisti kuću, pa mu je to neka vrsta antistres terapije, ali većina koja recimo ima malu decu, oni svi imaju spremačice. A šta ti na primjer kaže mama? Da li ti kaže, ma možeš i ti to da očistiš, ili ti kaže, eto, ne možeš, sačuvaj malo novca, ili tvoji roditelji? Pa ne, i u mojoj porodičnoj kući kad sam živela sa roditeljima i bratom, imali smo čak 2 puta nedeljno ženu koja nam sređuje kuću, tako da se to oduvek nekako meni podrazumevalo. Sada je meni dovoljno jednom nedeljno, možda kad budem imala svoju decu ću imati potrebe i za više puta nedeljno, tako da mi je to... A dečko? Dečko nije na to navikao, ali se brzo privika. Sad ne može bez žene. Kakav ste izgradili odnos sa ženom koja vam pomaže u kući, eto to jednom nedeljno? Da li imaš poverenja u nju? Naravno, prosto to je neko ko vidi deo tvog života, tako da mora da postoji poverenje i uvek su to, mislim, trenutno je žena koja dugo radi kod nas i na preporuku, uvek na preporuku. Da, ne bi uzimala sa sajtova ili iz agencija? Ne kažem da ne bih, ali do sada još uvek nisam, tako da možda jednog dana, jer je sada to postalo, dosta tih agencija se otvorilo, drugačija je situacija nego pre, recimo 10 godina nisu ni postojale takve agencije. Sada već i tu ima neka sigurnost da agencija garantuje za svog zaposlenog. Da, hvala ti mnogo, Aleksandra, ostavljam te da nastaviš ovde, da sređuješ i da se brineš o cveću, a mi ćemo nastaviti zaista, odnosno ja ću nastaviti ovde da mirišem ovo divno cveće, s obzirom na to da je danas petak i da mene danas čeka malo kućevnih poslova. Ivon? Da, kad završiš, mene stvarno zaista kad završim emisiju u kući i onda to ja obavljam. Uglavnom sve i pričinjam mi zadovoljstvo. Hvala ti, Danica, i nekako malo potrošimo i energije, sad smo pričale i časkale. Vi ste kontrolor, šta to zapravo znači u vašem firmi? Kontrolor to je znači da se nadzire rad drugih, proverava da li ima neka, znači da li je sve urađeno kako treba. Znači imam nekih 40 žena koje kontrolišem i to uglavnom radim popodne, znači od 5 do 10 mi je radno vreme. Kako to izgleda sad? One završate posao ili dok one rade vi odlazite? I dok rade, znači ide se da nešto, nema neki propust, pogotovo ako su nove, znači ako se nikad nisu bavile tim poslom, znači to su uglavnom i kancelarijski prostor u pitanju. Znači imam 3 firme na Novom Beogradu. To su ogromne zgrade po 9 spratova i to treba propratiti. Da, to treba propratiti sve. A recite mi, vi ste iz Negotina i je li to malo kada su manje sredine u pitanju drugačije? Vi ste sami, evo sad iskreno da kažemo, rekli ja nikad nisam imala spremačicu. Tamo je mnogo retko, znači da neko prihvati spremačicu. Mislim ima, ali je retko. Tako da sam zato i došla u veći grad, baš zbog toga što ovdje je puno veća potražnja za tim poslom. I biste dali vi nekom da vam sprema stan? Uvek. Stvarno? Zaista, pa ja često koristim usluge, baš zbog tog tempa života kome smo malo čas i pričale. Često moje zaposleni i ja napravimo i generalno mi delujemo kao tim i taj posao koji bi ja sama radila 10-ak sati u svom stanu, nas 3, eventualno 4, završimo za 2-3 sate, imamo vremena i dalje da nastavimo. Da uživate neke druge. Sad ćete da mi pričate, samo da uključimo imamo neko ko hoće nešto da vas pita. Sad ćemo da čujemo ko je to. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Moje ime je Biljana, zovem iz Beograda. Biljana, dobar dan, slušamo vas. Kažite. Pa ništa, ja bih samo htjela da pozdravim tu ideju što postoji ta pomoć u kući, s obzirom da sam majka 3 male dece i trenutno sam na porodiljskom, ali kad budem počela da radim, to će već malo biti problem uskladiti i kuću i decu i spremanje. Pogotovo zato što su mala deca u pitanju, treba da bude sve čisto, a brzo se i isprlja. Tako da kad budem počela da radim, eto, bit će problem uskladiti sve to, tako da ne isključujem ti mogućnost da unajmim nekoga da mi pomogne što se tiče toga. Upravo tako. I evo, hvala vam, Biljana, što ste nam se javili. Pa ovo jeste ta priča, upravo to porodica, 3 dece, kada mama počne da radi, ne može se stići sve. Nekako bake naše su stizale, ali evo, ova sad generacija... Da, ali žene rade i rade, znači puno radno vreme od 9 do 5, znači ceo dan su zauzete, drugo mala deca, treba se posvetiti i njima, znači mnogo i malo vremena da se bude sa decom. Drugo, na primjer, peglanjem dosta oduzima vremena, veš, znači gomila veša. Vama je omiljena ta, vi volite da peglate, ali da? Ja obožavam da peglam. Htjela sam samo malo pre nešto da vam kažem. Jedna žena, pitala sam jednu ženu koja me angažuje, inače se bavi ovim poslom, ali čišćenje zgrada. I pitala sam je zašto me angažujete kad se i vi bavite tim poslom. Ona kaže, mene niko ne plaća za rad u mojoj kući. Da, za rad u mojoj kući, zato vas angažujem. Da, zato vas angažujem, jer ja neću da se mučim, jer neće niko zato da me plati. Turinski ispred Infostuda je na telefonskoj, odnosno video vezi. I mi nekako dođe smo do zaključka. Dobar dan, Miloše, hvala ti što si tu. Da su spremačice zapravo najtraženije na oglasima za posao. Je li to istina? Dobar dan i vama i vašim gošćima. Slušajte vas od početka. I mogu slobodno da kažem, nisu najtraženije, ali su na listi top 10 najtraženijih zanimanja. Dobro. I to su izbile na tu listu, evo, u 2021. godini i kako ste vas sad slušali, jesu tražene, jesu vrlo popularne i teško je doći do spremačica u Beogradu. Dakle, imamo jako veliku potražnju, ali kad pričamo o toj velikoj potražnji, pošto naš sajt objavljuje samo oglase od pravnih lica, dakle, to su pravna lica koje imaju tu poteškoću da nađu i da zaposle spremačice. Sa druge strane, tekst od koga je potekla cijela ova priča koja je sa našeg sajta, mi jesmo razgovarali sa korisnicima i došli do te informacije da je zaista jako teško prvo naći spremačicu, zakazati termin, a onda izgraditi to poverenje o kom ste sad evo pričala malo. Da, upravo tako, znači izazov je pravna lica, to znači da se pojedinačno zapravo ljudi javljaju, je li tako? Koji su, odnosno firme koje potražuju, je li tako, spremačice? Firme. Tako je. Firme koje potražuju spremačice, njima je jako teško da dođu. Šta se zapravo dešava na tržištu? Je li manjak radne snage ili je povećana potražnja, Miloše? Povećana je potražnja, ali šta se zapravo i dešava još na tržištu? Spomenuli ste u najavi, imali ste onu lepu uvodnu priču, spomenuli ste da može da se zaradi poprilično pristojno, pa čak i preko 100.000 u nekim slučajevima. Od čega se to zavisi zapravo? Te sve žene koje se bave ovim poslom, kad dođu u kontakt sa klijentom, neretko se desi situacija da pri uspostavljanju kontakta da izađu iz okvira organizacije za koje su radile i da direktno počnu da rade za klijenta. Jer njima jako puno znači novac koji će doneti kući. Znači, oni će od poslodavca dobiti određenu zaradu, plus prijavu i sve ono što sledi uz to. Ali tim ženama je ipak bitnije količina novca koju će doneti u kućni budžet, te tako su spremne da izađu iz okvira tog poslovanja sa poslodavcem i da rade direktno privatno za korisnika, odnosno klijenta. Da, koliko imate trenutno oglasa u ovom trenutku u toj potražnji? Pa sad trenutno, u ovom momentu ne mogu tačno da vam kažem brojku, ali dalje je visoko traženo, kao što sam rekao, 7. pozicija, to je visoka pozicija po deficitarnosti. To vam je sve ono što smo pričali u prethodnih gostova kod vas o deficitarnosti tržišta, sva ta niže kvalifikovane zapravo pozicije gde su visoko tražene, ovo je upravo na 7. poziciji. Ovde je jako bitno napomenuti, na primjer, da ove pozicije stvarno obavljaju žene kako smo mi radili, odnosno konkurišu žene koje starije preko 40 godina, mlađe se ređe opredeljuju da rade ovaj posao, ali ono takođe što je tu jako bitno jeste da imamo i situaciju da to su uglavnom žene koje dolaze iz prigradskih naselja, iz okoline Beograda i slično. Dobro, hvala ti na ovom preseku i onom što se dešava u ovom trenutku na tržištu i želji da se zaposle upravo dame koje se bave ovim poslom. Veliki pozdrav za tebe i hvala ti na spremnosti uvek da budeš deo naše emisije. Evo, Olivera, čuli smo sada, mi smo od vas čuli podatak da je od 20 do 45 godina su zapravo žene koje su zaposlene kod vas. Kakva je situacija, s obzirom da ste rekli da vi nekako ste kontrolor 40-ak žena? Da. Retko je, znači, mlade da se nađu. Uglavnom tako od 35 se kreću u poslovnim prostorima. A šta je ovo što smo sada čuli od Miloša, da često one zapravo iz jedne organizacije imaju potrebu da izađu i da nastave solo ili zapravo samostalno da se bave ovim poslom ili da kombinuju jedno i drugo? Da. Pa, hoćete vi odgovoriti? Ove moje radnice, znači one kombinuju. Pre podne rade privatno, na primjer ujutru ili kafiće ili teretane ili šta god mogu da nađu. Znači ono što se radi u jutarnjim časovima, a popodne su rade u firmi da bi bile prijavljene. I dobijaju, znači i za karticu oko 3800 prilike, to isto nije loše. Za prevoz. Da, za prevoz. Tako da je, po meni je to dobro što kombinuju, tako da im izađe, mislim, jedna solidna plata. Znači, oni su zapravo ceo dan na poslu. Upravo to, nemaju lični život i to je jako teško u porodici da se i ostvari. Kod nas je malo drugačija situacija, kao što rekoh, nas ima 11. Dugi niz godina smo na tržištu i ja imala sam prilike da se jedna od mojih zaposlenih opredeli da samostalno započne posao. Jako sam bila ponosna na nju, pomogla sam joj i zaista postoje različiti programi koje država i Vlada Republike Srbije podstiče, pre svega žensko preduzetništvo, tu i nacionalna služba za zapošljavanje, ima sjajne benefite, za pokretanje sopstvenog biznisa, također to je i Privredna komora koja u svom saopštenju kaže da je na čelu privatnih preduzeća 31% žena i zaista ja apelujem na sve žene koje imaju biznis ideju da se ekonomski osnaže, da pokrenu svoj biznis. Jeste, novac je uvijek prva i osnovna prepreka. Ali nezavisnost. Ali nezavisnost se, tako je. To u stvari treba da bude motiv. Pokretač. Jeste, vetar u leđe, narodski rečeno, i zaista uspeh je zagarantovan je. Uspeh. Samo ako se hrabro krene i nema stajanja na preprekama. Na preprekama, da. Svaku prepreku treba preskočiti. Olivera, to i za vas važi zapravo da zaista nema prepreka. Eto, Negotin, Beč, Beograd, sad već tu 40-ak žena koje vi kontrolišete, ali recite mi, u toj vašoj dugogodišnjoj praksi i ulazaka u kuću i porodica, jel se dogodi ta neka vezanost, baš da neko ono vam je specifično drag i vi njemu, i da zapravo to postane zaista jedna vrsta prijateljstva ili vi postajete član porodice na neki način? Da, na neki način, znači tim pogotovo starijim ljudima, njima treba neki prijatelj, treba im neko društvo, pošto su usamljeni, imala sam prilike, znači tako te starije žene, da me zovu, da me, znači čisto ovako neobavezno, da me pitaju kako sam, šta radim i tako, znači čisto, znači povežemo se sa tim osobama, ne samo poslovno, nego eto tako privatno. Javljaju nam se da vide kako smo, šta radimo i tako. Da. Jeste spremni da im pomognete i oko nekih stvari koje ne mogu da obave sami? Nešto što nije u kategoriji vaših? Dešavalo mi se da, na primjer, me zamole da ih ofarbam, da im operem kosu, znači čak sam jednoj bakici injekcije davala, znači nikada nisam, eto sve. Ja kažem multipraktik, znači dođeš zbog jednog posla, ali kaže kad si već tu, ajde i ovo i ono, znači frizer i bukvalno. Da, mnogo umeća je tu potrebno i tog očigledno fizičkog, ali i onog psihološkog u smislu prepoznavanja i načina kako ćemo komunicirati, jer i mi kao klijenti nekad umemo malo da budemo teški, nekad nervozni, nekad zahtevni. Kako se to prevazilazi? Znate što, ja imam jednu devizu koju često koristim, u stvari to je moj moto. Kako? Kada postoji volja, uvek se nađe i način. Imamo različitih situacija na terenu, sa klijentima i međusobno, znate, koordinisati 11 zaposlenih. Nije to malo, vi imate 40, rekao ste Olivera, ja 11 i nije to uopšte tako naivna priča, ali zaista, sve uz dobru organizaciju, pre svega, dobra organizacija, razumevanje, sve teškoće se prevazilaze. Da, nekako kažu da te žene posle 40. su ono žene od iskustva i kažu opasne su, one dolaze do svega što zamisle, mogu i da realizuju u najpozitivnijem mogućem smislu. Imamo nekoga na vezi i to mi je mnogo drago kada se tema otvori, a neko želi da kaže nešto ili da vas pita. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za vas i za vaše gledalce. Hvala. Javljam se iz Beograda. Na datu temu bih mogla da kažem da zaista je neophodno angažovati spremačicu, naročito za žene koje su u radnom odnosu. Do pre par meseci ja sam bila nezaposlena i apsolutno shvatam da sam mnogo vremena posvećivala kući i kućnim poslovima, ali od kada radim ja apsolutno ništa ne postižem i smatram da je im preko potrebno ovakvo zanimanje i angažman od strane ljudi koji se time bave, kao vaše gošće, i svaka čast podržavam. Naravno, ali vas frustrira to što ne stižete sada, kao dođete s posla ono kuće u haosu? Da, kako ne. Najosnovnije stvari poput sudova i veša i nekih još drugih potreba se moraju uraditi, ali eto, tu je, svaka žena zna, ona trunčica prašine ili neke samo stvari koje stoje nedeljama koje niko ne slanja, i to tako ume da se oduži na danima i danima i nedeljama. Da, jasno mi je. Jer ste već sad pronašli ženu koja vam pomaže u svemu tome? Još uvek nisam, ali planiram, jer sama vidim već u narednih nekoliko mjeseci da mi je preko potrebno. Preko potrebno. Zbog mog nekog duševnog mira. Jasno mi je. Hvala veliko što ste nam ispričali ovu iskrenu priču koja naravno zadese i mnoge naše sugrađake. Recite mi kako, jel postoji ono, pa i u manjim sredinama, a boga mi u većim, da muškarci malo mogu da negoduju nekad, da možda starija ta kategorija kažu što kako ne možeš? Kao pa mislim to je ženski posao, što će ti sad neka žena koja će tu tebi da pomaže? Jel postoji malo taj utemeljeno tradicionalni stav u odnosu na neko treće lice koje bi trebalo da pomogne? Da, oni su malo nepoverljivi što se toga tiče. Znači, koja će osoba da nam dođe u kuću, da li ti tu osobu poznaješ, ipak nije prijatno da ti neko bude, mislim, moraš da budeš prisutan, ako nisi, znači, ne možeš ključeve da ostaviš svakome i tako. Najviše zbog toga su, znači, baš svako nepoverljivi, dok ne steknu poverenje. Posle kad steknu, onda je već druga priča. Onda je. Da, i kad vide da je... Postoji to, evo, Negotin smo pominjali, ali uopšte kada su manje sredine toga, kao kakva kuća da pomoćnica, o čemu pričaš, žena sama to treba da obavi. Šta, nemaš snagi? Pa upravo je to, u ruralnim sredinama čini mi se da žena ima malo više vremena da se bavi tim kućnim poslovima, čišćenjem konkretno u ovom slučaju. U gradskim većina žena je zaposlena, znate, tempo života i sve nameće vreme koje nemamo, ni za porodi, često. Često, da se posvetimo na pravi način. Da se posvetimo, jeste, na pravi način, ono koliko želimo u stvari. A u ruralnim sredinama, u tim manjim sredinama, čini mi se da je žena u većoj mogućnosti se posveti kućnim poslovima, konkretno u ovom slučaju. A šta se dešava? Evo sad gledamo ovaj kadar muškarca koji sedi za kompom i žene koje usisava. I jel se tu dolazi do neke promene, da su i oni spremni da pomognu? Kako vi to vidite, da su malo raspodela? Imala sam slučaj i konflikta. Znači, malo je neprijatna situacija. Znači, muž i žene, pa ona mu kaže dokle ćeš više, non stop samo čitaš ili prevrćeš po papirima, moraš nešto da pomogneš i tako, mislim, malo je neprijatna situacija, onda on uzme usisivač, pa ajde, kao malo da pomogne. Da, to nije neki segment koji kao je najnormalniji da se podele i ti kućni poslovi, nego da... Mislim da oni više vole kuhinju, po meni. Kuhinju, da, jesu dobri u kuhinji, muškarci su možda da... Nego čišćenje. Da. Vi ste promenili karijeru, Olivera? Jes. Da, a šta je bilo prvo? Radila sam u osiguranju skoro 20 godina. I kako ta promjena sada? Pa promjena je, odlučila sam se, sin je krenuo na studije, manjak para, mala sredina, nisam uspela da stignem tu normu koju su oni tražili od mene i onda sam se eto rešila. Moj kraj je inače, kod nas je zastupljeno inostranstvo, znači dosta ljudi iz okolnih sela se rade u inostranstvu, tako da sam se zbog toga odlučila, ali sam se posle zbog korone vratila, jer je Beč inače 4 puta bio zaključavan, tada ništa nije radilo i nije bilo posla, tako da sam se vratila i Beograd mi je bio nekako jedna odskočna daska. Da, i očas posla, nekako ste ušli u priču. Nešto slično, Beč mi je sličan Beogradu. Da, a i cene su slične. I cene su slične. Ali kada smo kod tih cena, je li može lepo da se živi od ovog posla? Pa vidite, što bih ja rekla na temu, u privatnom biznisu, ako hoćete da radite, morate da radite, da možete i da zaradite. Jasno, to je nepisano pravilo. Koliko radiš, toliko zaradiš. Ne žalimo se na naše dohotke, nama ženama uvek treba više. Poznato. Ja sam to rekla, same formiramo svoju cenu. Znači, trebate da poštujete sebe i da cenite svoj rad. Ja sam, na primjer, takva. Ja formiram ko hoće. Hoće, uglavnom ljudi hoće i traže samo da bude uredno, čisto. Za tu cenu to i da dobiju. Da, naravno. I nije lak posao. Složit ćemo se, nije lak posao, ali vas dve tako se dobro izgledate i sa osmehom. Zaista, što također možda postoji neka ta slika kako bi žene koje se bave čišćenjem trebalo da izgledaju, ali vi to potpuno demantujete svojim pojavljivanjem danas. Odudaramo od toga. Da, odudarate od toga i to je neka preporuka. Ja sam inače, ja volim, primjer, da se sređim, ja kažem žena uvek treba, bez obzira kojim poslom da se bavi, treba uvek da bude uredna, bar mislim koliko toliko, koliko je mogućnosti. Da. A vi? Pa znači da mi smo uniformisane, na svom poslu smo uniformisane, sve ličimo jedna na drugu. Tako, ali što se tiče fizičkog izgleda, to je stavutvića, volimo, mi smo žena, pre svega. Kažu da ko, za kraj, evo samo, da neko ko nije baš sklon fizičkoj aktivnosti u smislu trčanja, da se nevjerovatan broj kalorija izgubi upravo u kućnim poslovima. Jeste svesni toga? Pa jest i nije. Dobro, ne možda se ne ide nadomesti posle. Ali može biti dobra vežba, zaista. Svakako. Od prozora pa sve do poda, ako ništa drugo, onda bar to istezanje. Mnogo vam hvala što ste bile ovog popodneva tu, evo, izazvali reakcije i očigledno da zaista to kažu i podaci sa tržišta rada i gledatelji koji su se uključili, za vama postoji potreba. Veliko zadovoljstvo. U nastavku pričamo o baletu u Nacionalnom teatru. Kakve novine se planiraju na baletskoj sceni Nacionalnog teatra? Hoće li biti osvežen repertoar? Sve će nam reći Ana Pavlović, umetnička direktorka baleta Nacionalnog pozorišta. Ana, hvala na vremenu. Znam i da je puno energije sada fokusirano naravno na dešavanja u pozorištu i hvala na tome što ste našli vremena i za nas. Hvala i vama što sam na pola sata uspela da malo izađem iz ovog ludila. Mislim, u najpozitivnijem mogućem smislu. Šta kada su vas pozvali i predložili ovo mesto? Kakvo je osjećanje? Pa prvo nisam očekivala iskreno i bila sam iznenađena. Kasnije mi je bila sledeća emocija da sam počastvovana, jer stvarno ne mogu da kažem voditi 80 igrača i jedan balet Nacionalnog teatra mora biti velika čast. Čestitam vam na tome. Nadam se da, mislim, ono što mi je ukazano da ću ispuniti sva očekivanja. Ja sam sigurna. Kada ste vi u pitanju i vaš potencijal i od onoga što ste dali publici koja je bila u prilici da vas gleda, a sad s jedne druge strane. Kakvi su izazovi i kakva želja i tendencija u novinama i postavci baleta na sceni od klasike do verovatno savremenog izraza? Pa prvo da kažem, inače, da nije samo promjena u umetničku direktoru. Znači, po sistematizaciji promenili smo malo i način rukovođenja, te tako sam ja umetnički direktor, ali imam još jednog direktora, izvršnu direktorku, koja je moja koleginica Smiljana Stokić i po uzoru na svetske kompanije takva podela posla, nadam se da će nam doneti bolju organizaciju u menadžmentu baleta. Menadžment je također sad jako važan, da. Tako je, a onda meni ostaje dosta prostora, što mi je izuzetno drago, da se bavim umetničkim pitanjima, isključivo umetničkim pitanjima, što znači kreiranje, planiranje repertoara, uspostavljanje umetničkih kriterijuma i ono što ja najviše volim, rad sa igračima. E, dobro, i šta sad već to nekako ispisuje se na nekim spiskovima, šta bi to trebalo da osveži repertoar Nacionalnog pozorišta kada je balet u pitanju? To jeste, mi imamo iza sebe 2 godine u ovoj pandemiji gde smo uspevali nekako da se obdržimo, što je zaista bila velika stvar. Te tako polako vraćamo na repertoar te velike predstave iz klasičnog kulturnog nasleđa koje su po dva, tri čina. I evo sada baš vraćamo se i na orkestarsku pratnju, što nam je izuzetno drago, jer smo u tim uslovima drugačijim igrali više gala koncerte, gde je bilo na... Nam sećam se, pratili smo sve. Da. Tako da polako uspostavljamo, evo imamo Don Kihota, predstavu Don Kihot, evo 16. marta, pa onda imamo Uspavanu lepoticu posle 3 godine, dalje imamo, da najavimo jedan lep jubilej 29. aprila za Svetski dan igre, 200. izvođenje predstave Ko to tamo peva, vrlo poznata predstava. To je i dalje hit predstave, to je i dalje Ana hit predstava nacionalnog teatra. Nije jedno vreme igrana, ali evo sada uz, kako ja kažem, stare predstave u novom ruhu, uz osvežene kostime, jer evo sama reč 200. izvođenje. I putovalo se mnogo sa tom predstavom. Uvijek se tražila karta više, tako da eto imamo to 29. aprila i na kraju sezone, negde ne znam sad tačno, ali početkom juna, isto tako osveženu predstavu, našu Žizelu, sa osvežena umetničkim podelama. To mi je zanimljivo sada. Uvijek postoji izazovi i vi ste završili Ludoviću pa se usavršavali i naravno bili balerina nacionalnog teatra. Hoće se osvežavati sam ansambl, odnosno da li će postojati mogućnost za nove baletske igrače kada je nacionalni teatar u pitanju, naravno kroz svu onu proceduru kroz koju moraju proći, a to je audicija. Tako je. Pa mi imamo već sada vrlo osvežen ansambl. Zaista, ljudi koji nisu dugo bili kod nas, evo sad baš nam je radi sa nama Bahram Ildaše, veliki umetnik iz Rusije, i on kaže, jo Bože, ja nikoga ne poznajem, već je sada ta smena generacija i nastupila. Naravno, kroz audicije mi imamo veću doduše potražnju za muškim igračima. Uvek bilo i ostalo, ali evo sad polako popunjavamo mesta. Naravno da ćemo svake godine i održavati audicije i podmlađivati u skladu sa onim koliko možemo ugovora dobiti. Da. Ono što želim da vas pitam, evo upravo na tom tragu predstave Ko to tamo peva, očigledno da se pojavila ta potreba i želja da uz puno poštovanje klasične izvedbe baleta i klasičnog standarda što se očekuje od nacionalnog teatra, ali da se malo uđe u jednu vrstu eksperimenta kada je sam pokret u pitanju. Pretpostavljam da će biti takvih izazova i nadalje u narednoj sezoni. Svakako to planiramo, ali ono što, zaboravila sam da kažem da imamo i obnovu predstave Kraljice Margo, koja također, znači, nije baš iz klasičnog repertoara, ali isto osvežena umetničkim podelama. Tako da i tu smo napravili jedan još repertoarski, da kažem, dobitak. A ono što nas očekuje, sledeća sezona je nama jako značajna sezona, jer imamo veliki jubilej, a to je 100 godina od nastanka baleta u Beogradu. Čitav vek. Tako da, naravno, bit će tu dosta programa, ali ono što mogu već sada da najavim je potpuno nova premijera predstave iz klasičnog kulturnog nasleđa Rajmonda, muziku Glazunova, no ona nije izvođena kod nas i bit će sasvim nove. I ono zašto sam se ja i opredelila... Po svetu Rajmonda, je li tako? Po svetu Rajmonda ili... Nije, po devojci koja se zove Rajmonda, ali to je poznati balet i stari, baš onako kapitalno delo. I ono zašto sam se ja odlučila za baš taj balet, verovatno će me neko već... Verovatno ću dobiti 3 nervna sloma do tada, ali zato što on iziskuje brojni ansambl. A ono po čemu mi moramo da se razlikujemo od ostalih baletskih kompanija, nacionalni teatri upravo pokazuju na taj način svoju monumentalnost i snagu. Tako je i zašto smo toliko brojni. Tako da tu nas očekuje dosta posla, a onda za 100 godina baleta, to sad ne mogu tačno da kažem kada će biti, ali planiramo i retrospektivne neke gala koncerte gde ćemo prikazati dela od naših divnih umetnika koji su obeležili taj vek, dosta izložbi, monografija Pa da, to će pulsirati sve vreme. Da, a opet naravno neću zapostaviti modern i neoklasičan repertoar jer ga izuzetno i ja volim i poštujem. Tako da imat ćemo neke, evo sad smo rekli stare predstave u novom ruhu, ali imat ćemo i nove predstave sa novim viđenjima. Da, što se tiče koreografa, u kojoj to dinamici funkcioniše i ko su to ljudi, da li postoji mogućnost da ćemo vidjeti i neke rukopise stranih koreografa kojima će biti izazov da radi sa našim ansamblom? Pa ne mogu trenutno tačno da kažem jer smo u nekim pregovorima, tako da, ali svakako ćemo pružiti šansu i naravno našim koreografima koji tek treba da, i neki su već vrlo renomirani i već iskusni, ali i neki mladi koji koja će biti to prva koreografska iskustva. Da, i tu akcenat jer su nam oni zaista potrebni i dragoceni, a naravno koreografi svetskog renomea su uvek dobrodošli i nastojaću da nađem model kako ćemo doći do njih i kako ćemo ih dovesti kod sebe na radosti. Nekada i ti master klasovi su također značajni za igrače i pretpostavljam da nekako COVID, odnosno korona, odlazi u drugi plan pa da će nam u tom smislu biti mnogo lakše da komuniciramo, putujemo, krećemo se. A kad govorimo o tom pokretu, da, uvek je važno nastupiti pred nekom drugom publikom uz puno poštovanje, naravno domaće publike. Narodno pozorište baš pre COVID-a imalo jednu nevjerovatnu dinamiku putovanja i to na prilično daleke destinacije. Nadam se i želim vam zapravo da se taj trend nastavi. I mi se nadamo se stvarno da će se promeniti situacija, mislim, koja je u čitavom svetu, a ono na što sam ja, mislim, na što ću malo baciti akcenat i na regionalnu saradnju, jer zašto da ne, stvarno nekako kada razmišljam o zlatnom dobu baleta koje su imali naše kolege pre nas, kada ja to nisam doživjela, jer sam 90-ih ušla u pozorište, ali slušajući njihove priče, koliko su se družili, koliko su uticali jedni na druge, koliko su zajedno igrali, prožimali se, jedan dan su u Zagrebu, drugi dan su u Novom Sadu, u Sarajevu. Imali su maltene tu jedinstvenu scenu gde su u suštini svi dosta više igrali. Jer ovako nekako u pozorištu imate situaciju da možda imate jednom nedeljno predstavu, a oni su imali mnogo više. Da, i nevjerojatno kako sada deluje ljudima daleko, to je mlađe generacije, kao tići do Ljubljane, Zagreba, a nekako moja već generacija je imala tu mogućnost pokreta da za jedno veče se sve promeni, da smo u Zagrebu. Da, a tu smo, mislim, što kažem, ne moramo da idemo avionom. Da, ne moramo avionom, a pritom i dalje uvek postoji ta nasušna i prirodna potreba kada govorimo o toj regionalnoj saradnji. Tako da vam želim da budete u tome uspešni i da zapravo lepo sarađujete s umetničkim direktorima drugih nacionalnih teatra, odnosno kuća u regionu, da budete zapravo, pretpostavljam da nekako sad i borba za status igrača, to je česta tema. Gde smo, Ana, sa tim? Vi kao igrača, evo sad i sa pozicije nekoga ko upravlja, šta može tu da se promeni? Pretpostavljam na bolje. Može dosta toga. Mi smo već sada, mislim, mi po nekoj sistematizaciji imamo 80 članova našeg baleta i nažalost imamo taj problem što se ta starostna granica nije usklađena sa realnim potrebama i realnim mogućnostima igrača. Šta to znači? Pa to znači da negde, evo, ja sada sa svojih 48 godina, mislim, možda više ni ne igram u tom obimu, u stvari ni ne igram, a opet tek sa 50 mogu otići u penziju. U penziju, a šta, dobro, sad ste na ovoj poziciji, pa nekako da. Da, sad sam na ovoj poziciji, sad više nisam tu. Da, nije sa svima tako. Nije sa svima tako, a onda to znači da mladi igrači moraju da budu ili honorarci ili tako da čekaju svoj red. Da, tu ste nekako onda sa te pozicije opet da menjate stvari, pretpostavljam, ujedinjeni. Jeste. I da skrećete pažnju na određene probleme. Tu ćemo skretati pažnju, naravno ne želimo nikoga da oštetimo, svi imaju svoje mesto i kolege koje su starije, kao što sam i ja, znači ne treba da se boje za svoju budućnost. Da, i iskustvo je mnogo važno. I iskustvo, znači tu ima puno paketa kroz koje bi mi mogli da napravimo nešto i da bude svima dobro. Pa ja vam to želim i zaista to ste zaslužili, pogotovo u toj godini kada već smo svesni da je iza vas čitav jedan vek. Naravno sa osvrtom na prošlost, ali i sa pogledom u budućnost. Veliko mi je zadovoljstvo što ste bili ovog popodneva tu i što ste na toj poziciji i nadam se da sve što ste zamislili da ćete to i ostvariti. Hvala vam puno. Mi toliko danas. Vidimo se sljedeće nedelje. Ostanite uz K1. Šta sam još htjela da vam kažem? Da, Manja Grčić vas očekuje na ovoj poziciji u ponedeljak i to je to. Ostanite zdravo i dobro. Doviđenje.